Jeste li ikada primijetili da vaš automobil iznenada gubi snagu i da papučica gasa ne reagira isto? Motor se guši. To nije kvar. Moderni automobili imaju načine zaštite koji ograničavaju performanse kako bi spriječili katastrofalno oštećenje motora, mjenjača i kritičnih komponenti. Danas ćemo identificirati 12 točnih razloga zašto vaš automobil ulazi u način zaštite ili siguran način rada i kako to otkriti prije nego što vas odvede u skupu radionicu. Ovo su vrijedne informacije za ispravnu dijagnostiku, izbjegavanje nepotrebnih popravaka i razumijevanje zašto se vaš automobil ponaša čudno. Idemo. Razlog 12. Prekomjerna temperatura rašladne tekućine motora. Počinjemo s brojem 12. Prekomjerna temperatura rašladne tekućine motora. Pregrijavanje aktivira toplinsku zaštitu. ECU stalno prati temperaturu rašladne tekućine putem ECT senzora. Kada se prijeđe sigurnosna granica, obično 105 do 110 stupnjeva Celzija, ECU odmah smanjuje snagu. Ova zaštita spriječava oštećenje brtve glave, deformaciju glave motora, pucanje bloka motora i taljenje klipova. Simptomi koje ćete primijetiti su crveno svjetlo temperature na ploči s instrumentima, gubitak snage gasa, motor s ograničenim brojem okretaja i ventilator hladnjaka u stalnom maksimalnom radu. Uobičajeni uzroci uključuju nisku razinu rašladne tekućine, curenje u sustavu hlađenja, zaglavljen zatvoren termostat, kvar pumpe za vodu, začepljen hladnjak i električni ventilator koji ne radi. Za provjeru koristite skener za očitanje ECT senzora i usporedite sa stvarnom temperaturom motora. Ako postoji neslaganje, senzor je neispravan. Izvršite vizualni pregled razine rašladne tekućine u ekspanzijskoj posudi i potražite curenja na crijevima, hladnjaku i pumpi. Trenutačno rješenje je zaustaviti automobil i pustiti ga da se ohladi. Nikada ne otvarajte hladnjak dok je vruć. Tlak i para uzrokuju teške opekline. Profesionalna dijagnostika je neophodna za identifikaciju uzroka pregrijavanja i popravak prije ponovne vožnje. Ignoriranje pregrijavanja potpuno uništava motor. Popravak košta 1000 eura. Prevencija je ekonomična. Razlog 11. Prekomjerni tlak turbopunjača. Pod brojem 11 imamo prekomjerni tlak turbopunjača, overboost. Ova zaštita ograničava snagu. U turbomotorima ECU kontrolira tlak pred nabijanja putem wastegate ventila ili elektroničkog aktuatora. Kada tlak prijeđe programiranu granicu, ECU prekida ubrizgavanje goriva i smanjuje snagu. Ova zaštita spriječava detonaciju motora, što je prerana eksplozija smjese koja oštećuje klipove i ventile. Simptomi su iznenadni gubitak snage tijekom snažnog ubrzavanja. Automobil normalno ubrzava i odjednom prestaje reagirati. Svjetlo check engine s kodom P0234 overboost. Uzroci uključuju wastegate ventil zaglavljen u zatvorenom položaju, puknuto ili odspojeno crijevo tlaka pred nabijanja, neispravan aktuator turba, map senzor tlaka s netočnim očitanjem, zastarjeli softver ECU, a i modifikacije turba bez reprogramiranja. Za provjeru koristite skener za čitanje koda greške P0234 i podatke o tlaku pred nabijanja u stvarnom vremenu. Usporedite sa specifikacijama proizvođača. Izvršite vizualni pregled crijeva od turba do interkulera tražeći pukotine ili odspajanja. Provjerite ima li wastegate ventil slobodno kretanje bez zapinjanja. Rješenje: zamjena wastegate ventila košta između 300 i 500 eura. Popravak crijeva tlaka pred nabijanja oko 100 eura. Reprogramiranje ECU, a za modifikacije turba između 500 i 1000 eura. Ignoriranje overboosta može uništiti motor zbog teške detonacije. Popravak kompletnog motora košta 10.000 eura ili više. Razlog 10. Senzor položaja leptira gasa TPS s nestalnim signalom. Senzor položaja leptira gasa TPS s nestalnim signalom aktivira zaštitni način rada s ograničenim praznim hodom. TPS informira ECU o točnom položaju papučice gasa. Kada senzor zakaže i šalje proturječne signale,
ECU ulazi u siguran način rada i ograničava broj okretaja na prazni hod od približno 1000 okretaja u minuti. Ova zaštita spriječava nekontrolirano ubrzanje, pretjerani broj okretaja i oštećenje motora ili mjenjača. Simptomi su da gas ne reagira na pritisak papučice. Motor ostaje u niskom praznom hodu. Svjetlo check engine s kodovima P0121, P0122, P0123. Položaj TPS, a izvan raspona. Uzroci su istrošene grafitne staze senzora s nepravilnim kontaktom, ožičenje TPS-a, a u kratkom spoju, labav ili korodiran spoj, mehanički oštećen senzor i nakupljanje prljavštine u kućištu leptira gasa. Za provjeru koristite voltmetar za mjerenje signala TPS-a. Mora linearno rasti s 0.5 V u praznom hodu na 4.5 V s gasom do kraja. Ako skače ili je isprekidan, senzor je neispravan. Čišćenje kućišta leptira gasa specifičnim sprejem može privremeno riješiti problem ako nakupljena prljavština spriječava glatko kretanje leptira. Razlog 9. Nedovoljan tlak goriva. Nedovoljan tlak goriva kada pumpa, regulator ili nepovratni ventil zakažu aktivira zaštitu od siromašne smjese. Sustav goriva mora održavati specifičan tlak kako bi brizgaljke ispravno raspršivale. Kada tlak padne, ECU to detektira putem senzora tlaka u razvodniku goriva i smanjuje snagu kako bi spriječio pretjerano siromašnu smjesu koja oštećuje motor. Ova zaštita izbjegava detonaciju, prekomjerne temperature izgaranja i kvar katalizatora. Simptomi su gubitak snage pri snažnim ubrzanjima, motor podrhtava ili oklijeva pod opterećenjem, otežano pokretanje. Motor se okreće nekoliko sekundi prije nego što se upali. I svjetlo check engine s kodovima P0087, nizak tlak goriva ili P0190, senzor tlaka goriva s neispravnim radom. Uzroci uključuju istrošenu pumpu goriva koja ne stvara dovoljan tlak, neispravan regulator tlaka goriva koji dopušta fluktuaciju tlaka, loš nepovratni ventil gdje tlak pada s ugašenim motorom, začepljen filtar goriva koji ograničava protok i djelomično začepljene brizgaljke. Za provjeru koristite manometar za tlak goriva. Spojite ga na razvodnik brizgaljki i izmjerite tlak s ključem u kontaktu i ugašenim motorom. Mora biti unutar specifikacija, obično 50 do 100 bara u motorima s izravnim ubrizgavanjem, 30 do 50 bara kod ubrizgavanja u usisne kanale. Slušajte pumpu goriva s ključem u kontaktu. Mora zujati 2 sekunde kako bi stvorila tlak u sustavu. Ako je pumpa tiha ili ne radi, provjerite osigurač, relej i električno napajanje. Rješenje: zamjena pumpe goriva u spremniku košta između 400 i 800 eura, uključujući rad za pristup. Regulator tlaka između 200 i 400 eura. Filtar goriva 50 do 100 eura. Ultrazvučno čišćenje brizgaljki između 300 i 500 eura. Ispravna dijagnostika je ključna kako bi se izbjegla nepotrebna zamjena komponenti. Tlak goriva kao problem može imati više uzroka. Sustavna provjera štedi novac. Razlog 8. Prekomjerna temperatura motornog ulja. Prekomjerna temperatura motornog ulja aktivira toplinsku zaštitu podmazivanja. Motorno ulje podmazuje i hladi unutarnje komponente. Kada temperatura ulja prijeđe sigurnosnu granicu, obično 130 do 140 stupnjeva Celzija, ECU smanjuje snagu kako bi spriječio oštećenje ležajeva radilice, bregastog vratila i klipova. Ova zaštita spriječava degradaciju ulja, gubitak viskoznosti, otkazivanje podmazivanja i zaribavanje motora. Simptomi su gubitak snage tijekom dugotrajne vožnje velikom brzinom ili s teškim teretima, svjetlo upozorenja za tlak ili temperaturu ulja, indikator temperature ulja u crvenoj zoni, ako je dostupan i miris izgorjelog ulja. Uzroci su niska razina ulja s nedovoljnim podmazivanjem, staro degradirano ulje koje se ne hladi ispravno, začepljen hladnjak ulja koji ne odvodi toplinu, dugotrajna agresivna vožnja s malim motorom i prekomjerno opterećenje zbog vuče ili preopterećenja, te pumpa za ulje koja otkazuje s nedovoljnim tlakom.
Za provjeru pregledajte temperaturu ulja skenerom, očitanje senzora temperature ulja i usporedite ga sa specifikacijom. Provjerite razinu ulja mjernom šipkom, mora biti u ispravnom rasponu između minimum i maksimum. Kvaliteta ulja. Ako je boja crna i gusta, degradirano je i treba zamjenu. Pregledajte hladnjak ulja ako je dostupan, tražeći začepljenja, prljavštinu ili savijena rebra koja sprječavaju protok zraka. Trenutačno rješenje je smanjiti brzinu i opterećenje kako bi se motor ohladio. Zaustavite se na sigurnom mjestu i provjerite razinu ulja. Dodajte ako je potrebno s ispravnom viskoznošću. Hitna zamjena ulja i filtra, ako je ulje degradirano, košta između 100 i 200 eura. Spriječava oštećenje motora od 1000 eura. Umjerena vožnja s razumnim opterećenjima i poštivanje intervala zamjene ulja spriječavaju prekomjernu temperaturu ulja. Održavanje je ekonomično. Zaštita je skupa. Razlog 7. Prekomjerna temperatura mjenjača. Prekomjerna temperatura mjenjača aktivira zaštitu od pregrijavanja i promjene stupnjeva prijenosa. Automatski, CVT i mjenjači s dvostrukom spojkom DC te generiraju toplinu trenjem. Kada tekućina mjenjača dosegne temperaturu koja prelazi sigurnosnu granicu, obično 120 do 130 stupnjeva Celzija, ECU ograničava snagu, vrši mekše promjene i izbjegava visoke stupnjeve prijenosa. Ova zaštita spriječava izgaranje spojki i kočionih traka, deformaciju unutarnjih komponenti i katastrofalan kvar mjenjača. Simptomi su nagle promjene ili kašnjenja u promjeni stupnja prijenosa, mjenjač proklizava, broj okretaja raste, ali brzina ne, svjetlo upozorenja mjenjača i gubitak snage pri ubrzanjima. Uzroci uključuju nisku razinu tekućine mjenjača s nedovoljnim podmazivanjem i hlađenjem, staru degradiranu tekućinu koja ne odvodi toplinu ispravno, začepljen hladnjak mjenjača, vuču teških tereta ili dugotrajne uspone, te gradsku vožnju u gustom prometu, gdje česte promjene generiraju prekomjernu toplinu. Za provjeru pregledajte temperaturu mjenjača skenerom, očitanje senzora temperature ATFA i usporedite ga sa specifikacijom. Razina tekućine specifičnom mjernom šipkom mjenjača u ispravnom rasponu. Boja tekućine. Ako je tamno smeđa ili crna zagorena, degradirana je i treba zamjenu. Izvršite vizualni pregled hladnjaka mjenjača i vodova za hlađenje tražeći curenja, začepljenja ili oštećenja. Trenutačno rješenje je sigurno zaustaviti automobil i pustiti mjenjač da se hladi 10 do 15 minuta prije nastavka. Zamjena tekućine mjenjača i filtra košta između 200 i 400 eura ovisno o vozilu. Potpuni servis mjenjača koji uključuje čišćenje košta između 500 i 1000 eura. Ugradnja dodatnog naknadnog hladnjaka mjenjača između 300 i 500 eura poboljšava kapacitet hlađenja kod vozila s čestom vučom. Preventivno održavanje sa zamjenama tekućine mjenjača u preporučenim intervalima 30.000 do 60.000 km, ovisno o vrsti vožnje, sprječava skupo pregrijavanje i izbjegava popravke mjenjača od 5.000 do 10.000 eura. Razlog 6. Sustav protiv zagađenja DPF začepljen. Sustav protiv zagađenja s DPF-om, filtrom dizelskih čestica, začepljen prisiljava regeneraciju i aktivira zaštitu. Moderni dizelski motori imaju DPF koji hvata čestice čađe iz ispuha. Kada se pretjerano začepi, protutlak ispuha se povećava i ECU ograničava snagu te prisiljava regeneraciju DPF, a kako bi spalio nakupljenu čađu. Ova zaštita spriječava oštećenje turba, EG, ventila i motora. Prekomjerni protutlak uništava komponente. Simptomi su postupan gubitak snage, posebno pri ubrzanjima. Motor se guši. Prekomjerni crni dim iz ispuha. Svjetlo upozorenja DPF, a na ploči s instrumentima. Jak miris ispuha tijekom procesa regeneracije, povećana potrošnja goriva i povišena temperatura ispuha. Uzroci uključuju gradsku vožnju na kratkim relacijama, gdje DPF nikada ne postiže temperaturu regeneracije, motorno ulje neispravne kvalitete koje stvara prekomjerni PPO i začepi DPF,
neispravan senzor diferencijalnog tlaka DPF, a s netočnim očitanjem i istrošene brizgaljke goriva, gdje nepotpuno izgaranje stvara prekomjernu čađu. Za provjeru koristite skener za čitanje stanja DPF-A, postotak začepljenja, diferencijalni tlak prije i poslije filtra i podatke o završenim ili neuspjelim regeneracijama. Možete prisiliti stacionarnu regeneraciju postupkom skenera koji drži motor na visokom broju okretaja s temperaturom potrebnom za spaljivanje čađe tijekom 30 do 40 minuta. Rješenje. Profesionalno čišćenje DPF, a specifičnim strojem, košta između 400 i 600 eura. Zamjena novog DPF-a između 1500 i 3000 eura, ovisno o vozilu. Za prevenciju vozite na autocesti konstantnom brzinom 20 do 30 minuta tjedno. To omogućuje prirodne automatske regeneracije. Koristite motorno ulje s ispravnom specifikacijom low SAPS, niski PPO, i poštujte intervale zamjene. Uklanjanje DPF-a je nezakonito u Europi. Pada se na tehničkom pregledu uz kazne. Osim toga, dugoročno oštećuje turbo i EGR ventil. Rješenje se čini privlačnim, ali stvara veće probleme. Razlog 5. Senzor masenog protoka zraka MAF kontaminiran. Senzor masenog protoka zraka MAF kontaminiran daje netočno očitanje smjese zraka i goriva i aktivira zaštitu. MAF mjeri točnu količinu zraka koja ulazi u motor. ECU izračunava gorivo koje treba ubrizgati. Kada je senzor kontaminiran uljem, prašinom ili ostacima, šalje pogrešan signal i ECU ubrizgava pogrešno gorivo, pretjerano bogatu ili siromašnu smjesu. Ova zaštita izbjegava oštećenje katalizatora, abnormalne temperature izgaranja i detonaciju motora. Simptomi su gubitak snage, slabo ubrzanje, motor teško pali, nestabilan i nepravilan rad u praznom hodu, potrošnja goriva koja se drastično povećava i svjetlo check engine s kodovima P0100, P0101, P0102. Strujni krug MAF, a s neispravnim radom, ili P0171, P0174. Siromašna smjesa. Uzroci su prljav filtar zraka, gdje čestice prolaze i kontaminiraju MAF, ulje filtra zraka visokog protoka s nanesenim viškom koji kontaminira senzor, pare ulja iz kartera zbog neispravne PC ventilacije i stari MAF gdje je grijači element degradiran sa smanjenom osjetljivošću. Za provjeru koristite skener za podatke u stvarnom vremenu o MAF-u. U praznom hodu treba pokazivati između 2 i 7 grama u sekundi ovisno o motoru. Pri ubrzanju vrijednosti se proporcionalno povećavaju. Ako je očitanje 0 ili pretjerano visoko, senzor je neispravan. Čišćenje MAF-a specifičnim sprejem za čišćenje MAF-a, nikada čistačem kočnica ili WD-40 jer oštećuje element senzora. Pažljivo se nanosi na element vruće žice ili vrućeg filma. Ostavite da se potpuno osuši prije ponovne ugradnje. Rješenje. Čišćenje MAF-a košta između 15 i 20 eura i može vratiti funkciju senzora ako je kontaminacija blaga. Zamjena MAF-a između 150 i 300 eura, ovisno o vozilu. Neki senzori su skupi. 500 eura kod premium marki. Za prevenciju koristite kvalitetan filtar zraka zamijenjen u ispravnim intervalima 15 do 20 tisuća kilometara kako biste izbjegli kontaminaciju MAF-a. Filtri zraka visokog protoka zahtijevaju ulje. Pažljivo nanošenje bez viška kontaminira senzor. Održavanje sustava ventilacije kartera PCV s ventilom koji ispravno radi spriječava prekomjerne pare ulja. Razlog 4. Detonacija motora koju je otkrio senzor kucanja. Detonacija motora s lupanjem koju otkrije senzor kucanja aktivira zaštitu s odgodom paljenja. Detonacija je prerana i nekontrolirana eksplozija smjese zraka i goriva u komori za izgaranje. Stvara valove tlaka i metalno lupanje. Senzor kucanja detektira specifičnu vibraciju i ECU odmah odgađa vrijeme paljenja i smanjuje snagu kako bi spriječio oštećenje.
Ova zaštita izbjegava rupe na klipovima, izgorjele ventile, pucanje glave motora i katastrofalno oštećenje motora. Simptomi su gubitak snage pri snažnim ubrzanjima, posebno na usponima s opterećenjem motora, zvuk metalnog lupanja motora pod opterećenjem pri snažnom ubrzavanju i svjetlo check engine s kodovima P0 325, P0 330, strujni krug senzora kucanja s neispravnim radom. Uzroci su gorivo neispravnog oktanskog broja, nisko za ono što motor zahtijeva, kao ako motor treba benzin 95, a koristite 90, detonacija je neizbježna, svječice neispravnog toplinskog raspona s pretjeranom temperaturom izgaranja, nakupljanje ugljika u komori za izgaranje koje povećava kompresiju, neispravan senzor kucanja koji ne detektira stvarnu detonaciju pa ECU ne štiti motor i turbo s pretjeranim tlakom pred nabijanja gdje overboost stvara detonaciju. Za provjeru pregledajte gorivo u spremniku s ispravnim oktanskim brojem prema specifikaciji proizvođača. Svječice sa zazorom u specifikaciji i ispravnim toplinskim rasponom. Pregled boroskopom komore za izgaranje kako bi se vidjelo nakupljanje ugljika na ventilima i klipovima. Čišćenje komore za izgaranje s nakupljenim ugljikom postupkom Walnut Blasting u specijaliziranom servisu košta između 500 i 800 eura. Proizvodi za čišćenje goriva ili aditivi za kontinuiranu upotrebu sprječavaju nakupljanje. Zamjena senzora kucanja košta između 200 i 400 eura, ovisno o lokaciji i pristupačnosti. Kod nekih motora senzor je ispod usisne grane uz intenzivan rad. Trenutačno rješenje je privremeno korištenje goriva višeg oktanskog broja 98 dok dijagnosticirate problem. Lagana vožnja izbjegavajući snažna ubrzanja i prekomjerno opterećenje. Ignoriranje detonacije brzo uništava motor, probušeni klipovi, izgorjeli ventili. Popravak kompletnog motora košta između 5.000 i 10.000 eura. Prevencija je ekonomična. Ispravno gorivo i adekvatno održavanje. Razlog 3. Proklizavanje spojke ručnog mjenjača. Spojka ručnog mjenjača proklizava i pregrijava se, aktivirajući zaštitu s prekidom snage. Istrošene spojke ne prenose snagu motora na kotače ispravno. Proklizavaju i generiraju pretjeranu toplinu trenjem. ECU detektira razliku između broja okretaja motora i ulazne brzine mjenjača putem RPM senzora i prekida snagu kako bi spriječio oštećenje diska spojke i zamašnjaka motora. Ova zaštita izbjegava potpuno izgaranje spojke, kristalizaciju diska s nemogućnošću promjene stupnjeva prijenosa i deformaciju potisne ploče gdje zamašnjak treba brušenje. Simptomi su proklizavanje spojke. Broj okretaja motora raste, ali se brzina vozila ne povećava proporcionalno, posebno na usponima ili snažnim ubrzanjima. Karakterističan miris paljevine spojke, papučica spojke sa spužvastim osjećajem i visoka točka hvatanja, te gubitak snage pri ubrzanjima. Uzroci su istrošen disk spojke s potrošenim tarnim materijalom i glatkom površinom koja proklizava, potisna ploča sa slabim oprugama koja ne vrši dovoljan pritisak, motorno ulje koje je kontaminiralo disk spojke zbog curenja semeringa radilice, zamašnjak motora s nepravilnom površinom i nejednakim trošenjem, te agresivna vožnja s naglim kretanjima ili polustisnutom spojkom koja stvara prerano trošenje. Za provjeru napravite test na cesti na strmom usponu. U visokom stupnju prijenosa, 3. ili 4. ubrzajte do kraja. Ako motor diže okretaje, ali vozilo ne ubrzava odgovarajuće, spojka proklizava. Pregled. Pristup spojci zahtijeva demontažu mjenjača uz intenzivan rad. Provjerite debljinu diska spojke, stanje potisne ploče, potisni ležaj i zamašnjak motora. Rješenje. Zamjena kompletnog seta spojke, disk, ploča i ležaj košta između 600 i 1200 eura u dijelovima. Rad košta između 400 i 800 eura. Ukupno, između 1000 i 2000 eura ovisno o vozilu, radi li se o prednjem ili stražnjem pogonu i složenosti pristupa. Brušenje zamašnjaka motora, ako je površina nepravilna, košta između 100 i 200 dodatnih eura.
Razlog 2. Intervencija sustava trakcije i kontrole stabilnosti ESP. Sustav trakcije i kontrole stabilnosti ESP intervenira prekidajući snagu radi zaštite stabilnosti. Elektronički sustavi stabilnosti ESP i TCS stalno prate brzinu kotača, kut upravljača i bočno ubrzanje. Detektiraju gubitak trakcije ili proklizavanje. ECU smanjuje snagu motora i koči pojedine kotače kako bi povratio kontrolu nad vozilom. Ova zaštita spriječava gubitak kontrole, nesreće, izlijetanja s ceste i prevrtanja, posebno u nepovoljnim uvjetima poput kiše, snijega ili leda. Simptomi su gubitak snage pri ubrzavanju u zavoju ili na mokroj cesti, bljeskanje lampice ESP na ploči, motor trenutno prekida snagu dok kotači proklizavaju, zvuk aktivacije kočnica poput ABS-a s pulsiranjem na papučici kočnice i vozilo se automatski stabilizira. Uzroci su prekomjerno ubrzanje u zavoju gdje pogonski kotači gube trakciju i proklizavaju, mokra skliska cesta, led ili snijeg sa smanjenom trakcijom, istrošene gume s nedovoljnim profilom i lošim prijanjanjem na podlogu, neispravan tlak u gumama, niski ili visoki, koji utječe na kontakt s cestom i neispravan senzor brzine kotača koji šalje pogrešan signal, pa se ESP nepotrebno aktivira. Za provjeru, lampica ESP na ploči aktivno bljeska tijekom normalnog rada. Ako ostane stalno upaljena, postoji neispravan senzor kotača ili kod greške u memoriji ECUA. Gume. Vizualni pregled profila. Minimalna zakonska dubina je 1,6 mm. Preporučljivo za sigurnost je 3 mm. Tlak u gumama prema specifikaciji proizvođača na vozačevim vratima ili u priručniku. Isključivanje ESP-a tipkom dostupno je na nekim vozilima za specifične situacije. Zaglavljivanje u snijegu ili pijesku, gdje trebate dopustiti kotačima da proklizavaju kako biste izašli. Koristite odgovorno. Na normalnoj cesti ESP mora ostati aktivan radi sigurnosti. Rješenje je vožnja prilagođena uvjetima na cesti, umjerena brzina u zavojima, lagano i progresivno ubrzavanje, posebno na mokrom. Zamjena istrošenih guma, 200 € po kvalitetnoj gumi. Senzori brzine kotača, između 100 i 200 € svaki. Čišćenje ABS senzora ako nakupljena prljavština ili hrđa ometa rad može vratiti funkciju. Razlog 1. ECU detektira kritičan kvar i ulazi u siguran način rada limp mode. I stižemo do razloga broj 1. ECU detektira kritičan kvar sustava i ulazi u siguran način rada, limp mode, uz maksimalnu zaštitu. Siguran način rada ili limp mode je posljednja zaštita ECU, a kada detektira težak kvar koji može uzrokovati katastrofalno oštećenje motora, mjenjača ili vitalnih komponenti. ECU strogo ograničava snagu. Tipično, maksimalni broj okretaja je 2000 do 3000 okretaja u minuti, maksimalna brzina 50 km/h. Omogućuje sigurnu vožnju do servisa bez uništavanja motora. Ova zaštita izbjegava nepopravljivo oštećenje motora, mjenjača i skupih komponenti. Omogućuje dijagnostiku i popravak prije potpunog uništenja. Simptomi su težak i drastičan gubitak snage, motor ne prelazi 2000 okretaja, gas praktički ne reagira, trajno svjetlo check engine s više pohranjenih kodova grešaka, mjenjač blokiran u jednom stupnju prijenosa, tipično drugom ili trećem, i vozilo se jedva kreće minimalnom brzinom. Uzroci su višestruki i istovremeni. Kvar kritičnih senzora poput MAF, TPS, ECT, senzora položaja radilice ili bregastog vratila. Teški problemi s mjenjačem. TCM, kontrolni modul mjenjača, s kvarom u komunikaciji. Ekstremno nizak tlak motornog ulja zbog kvara senzora ili pumpe. Turbopunjač s potpunim kvarom ili zaglavljenim wastegate ventilom. Senzor kisika ili katalizator s teškim kvarovima emisija. Električni sustav s nestabilnim, niskim ili visokim naponom baterije ili alternatora. Za provjeru koristite skener za čitanje svih kodova grešaka pohranjenih u sustavu. Motor, mjenjač, ABS, ESP. Više istovremenih kodova ukazuje na siguran način rada.
Zamrznuti podaci iz trenutka kvara pružaju informacije o uvjetima kada je ECU aktivirao zaštitu.